Iza nas je 7. kolo premijer Hrvatske Hrvačke lige. U prvom od 3 susreta snage su odmjerili Hrvači Sesveta i Sesvetskog Kraljevca. Kraljevčani su slavili rezultatom 8:2. Za Kraljevčane bodove su donijeli Reno Šimunković, Renato Osmanović, Luka Šačić, Fran Šačić, Filip Šačić, Filip Smetko, Vjekoslav Luburić te Marko Budinščak. Iz redova Sesveta pobjede su donijeli Ivan Palatinuš i Luka Ivančić. Poslušajmo što su izjavili treneri i Hrvači nakon susreta. Pozdrav svima, ja sam Vjekoslav Luburić, danas za hrvu kategoriju 97 kg. Pa borba je bila zanimljiva, 4:1 na kraju za mene, protiv Filipa Koščića, dobar mladi borac, vjerujem da ima perspektivu i u 97 i u 130. Meč smo pobjedili rezultatom 7:3, meč je bio dobar, uvijek bude dobar meč sa Sesvetama, idući tjedan hrvamo s Petrinjom, to će nam biti najvažniji meč u godini. Pa borba je bila teška, dobra, protivnik je bilo malo teži, ali to nije i ne treba biti problem. Okrenuo sam ga u parteru, niski. Nespretno sam malo stao van tu na zoni, ali dobro, šta je tu je, hvala Bogu, taj bod nije o ničem odlučivao previše. U drugoj rundi sam opet bio aktivniji, nisam baš mogao ni napast, iz nekih razloga nebitno. Na kraju je bio i taj treći parter koji sad je li trebao biti ili nije trebao biti, treba pogledati ponovno borbu pa ćemo više znat. Ali evo, ja sam ga obranio, tako da o tom ne treba previše, hvala Bogu, ni pričati. Taknom bi kategoriju 55, Šimunković je odlično odhrvao, tuširao, mladi Hrvač koji dolaze, iduće sezone će ih biti više u prvoj ekipi i to me raduje da imamo pomladak. Sam Reno Šimunković, večeras sam hrvao u kategoriji do 55 kg protiv starog protivnika Edina Hočka i želim mu čestitati na dobroj borbi. I eventualno mislim da smo danas dobro odradili meč i jedva čekam sljedeći susret. Je odličan, visoka pobjeda protiv Hrvačkog kluba Sesvete rezultatom 8:2. Ne mogu biti nezadovoljan. Mislim, očekivao sam pobjedu, ali iskreno nisam znao da će se Sesvete postaviti sa ovakvim sastavom. Do sad smo s njima uvijek imali napete mečeve, tako da evo i ovaj meč je bio izuzetno dobar i atraktivan za publiku, ali velim, rezultat je zadovoljavajući. Između Koščića i Luburića, ne znam, mislim da je to bila jednosmjerna borba cijelo vrijeme. Luburić je tu pokazao razinu kvalitete i zrelosti više nego mladi Koščić koji je prošlo kolo briljirao i možda na krilima te pobjede pokušao iznenaditi Luburića, no međutim moje osobno mišljenje je da je tu razlika u kvaliteti nemjerljiva, bez obzira što Luburić hrva nižu kategoriju. Hrvo je točno onoliko koliko mu je trebalo i ispunio je sve zadatke koje sam mu zadao, tako da je trebalo više, vjerovatno bi istisnuo više. Bila je izvrsna borba, evo iskreno očekivali smo da bi to tako moglo i biti. Mi svake godine uvodimo od 2-3 mlada Hrvača u našu seniorsku ekipu. Jedan od tih u ovoj sezoni je Reno Šimunković, on je u prvom meču hrvo isto sa Hočkom. Isto je pobjedio na domaćem terenu, evo ovdje je sad opet uspio pobijediti. Mislim da je to jako važno za sazrijevanje tih mladih Hrvača, da im se u ovakvoj ekipi, u možda nešto slabijim mečevima da šansa da osjete atmosferu koju moram isto pohvaliti. Znači bila je puna dvorana ljudi u Sesvetama, to me izuzetno veseli jer onda imam osjećaj da ova cijela Premier liga i ovi mečevi imaju smisla kad je puna dvorana navijača. Evo, tako da pohvaljujem Šimunkovića i mladog Hočka kojem je ovo definitivno iskustvo jedno pred ovoliko ljudi nastupati. Siguran sam da mu nije bilo lako. Trebamo se dobro taktički posložiti, oni imaju vrhunsku ekipu i ja mislim iskreno da će tu nijanse odlučivati ko će kako pogoditi s kategorijama, ali definitivno možete očekivati jedan pravi derbi meč. Sretan sam što je to kod nas u dvorani, na domaćem terenu, gdje očekujem prepunu dvoranu navijača i paklenu atmosferu i pozivam ovim putem sve ljubitelje hrvanja, bez obzira bili iz našeg ili iz njihovog kluba ili s nekog drugog kluba sa strane, da dođu, da pogledaju, jer mislim da će to biti, kako se kaže, jedan pravi derbi, šlager ove sezone koji će možda odlučiti prvaka. Znači iduću subotu u 18 sati u dvorani osnovne škole Iver. Ivan Palatinuš, član Hrvačkog kluba Sesvete. Danas sam nastupio u kategoriji do 63 kg. Hrvali smo protiv susjeda iz Sesvetskog Kraljevca, izgubili smo rezultatom 8:2. Atmosfera je bila odlična, bilo je puno njihove publike, bilo je puno naše publike i to je to. Danas sam imao borbu sa Matejem Mihalicem.
U prvoj rundi sam poveo 1-0, spustio nas je u parter i tu sam odradio 2 bacanja za pobjedu. Putem se želim zahvaliti Leonardu Mujakiću i Davidu Ivanjku što su me pripremili za ovaj meč. Dobar večer, ja sam Luka Ivančić, član sam Hrvačkog kluba Sesvete. Večera smo ugostili Hrvatski klub Sesvetski Kraljevec, te htio bih pohvaliti dečke iz kluba da su dobro odradili borbe, ali ponajprije htio bih pohvaliti organizaciju lige. Mislim da se ova liga ove godine digla na višu razinu, te sviđa mi se kako se hrvanje promovira i vrlo sam zadovoljan i iščekujem nove mečeve sa nestrpljenjem. Naravno pratim druge mečeve i radi toga da pogledam svoje protivnike, da malo analiziram borbe, ali i pošto je liga dosta zanimljivija ove godine i mečeve je zanimljivije gledati i popratiti. Zadovoljan sam s borbom, naravno pobjeda, ali mislim da se to moglo bolje odraditi, uvijek se može bolje odraditi, no trenutno se pripremamo, imamo bazične pripreme, tako da smo više fokusirani na snagu i tu pada kondicija i hrvački dio, što se može i vidjeti na strunjači. Pa naravno Ivana Palatinuša isto je pobjedio, te istaknuo bi svoje sparing partnere Bornu Jurišića te Davida Ivanjka koji nas sve psihički priprema za ovu ligu. Danas smo hrvali u Sesvetama protiv Hrvatskog kluba Sesvetski Kraljevac. Izgubili smo rezultatom 8-2. Čestitam ekipi Svetskog Kraljevca na pobjedi. Svojim dečkima, eto, glava gore, idemo dalje. Mi smo za ovu sezonu cilj već ostvarili i evo, idemo sad idući tjedan u gostovanje kod Hrvatskog kluba Metalac. Idemo malo sad, par dana ćemo se odmoriti, skupiti glave i idemo u nove pobjede. Nažalost, evo, za ovaj meč falilo nam je 2 Hrvaća. Naš najbolji Hrvač Ivan Huglik otišao je na turnir u Estoniju i nažalost, eto, nismo imali predstavnika 87. U 60 kg nam se Luka Antunović razbolio, danas baš dobio temperaturu, evo, nažalost nije ni on mogao doći, tako da smo startali sa 2 kategorije odmah manje. I evo, jednostavno danas nekako nije išlo, izgubili smo tu neke mečeve možda za koje smo se nadali da bi mogli pobijediti, ali evo, nije bio baš danas naš dan i evo, ja mislim da će biti to dobro za idući tjedan sve protiv Hrvatskog kluba Metalac. Kaj ne bi trener malo hrvo? Trenutno stanje na ljestvici je sljedeće. Prva je Petrinja s 14 bodova, drugi su Kraljevčani s 12, treće mjesto drže Sesvečani sa 6 bodova, jednako koliko ima i Metalac koji je na 4. mjestu. Vindija je na 5. mjestu s 4 boda, dok je Zagreb bez bodova na posljednjem 6. mjestu. Sljedećeg vikenda na rasporedu je 8. kolo u kojem se susreću Hrvatski klub Sesvetski Kraljevec i Petrinja, Zagreb i Vindija, te Metalac i Sesvete. Ako vam se svidio ovaj video, pretplatite se na kanal i bacite jedan like.